Nekoliko sati uoči predviđenog početka pregovora u Bonu, muslimanska vojska je u zoru pod zaštitom guste magle počela novu ofenzivu u Srednjoj Bosni. Novinar BBC-a iz Viteza je u 13 sati javio da je muslimanska vojska stigla do predgrađa i da se stječe dojam kako su Hrvati pretrpjeli ozbiljan poraz te da imaju mnogo ranjenih i poginulih. Zapovjedništvo HVO-a poslijepodne je priopćilo da je muslimanska ofenziva na Vitez zaustavljena. Koristeći pozornost međunarodne zajednice usmjerenu na započeti mirovni proces i pregovore između predsjednika Tuđmana i Izetbegovića, muslimanska je vojska jutros svim raspoloživim sredstvima napala hrvatske prostore Lašvanske doline. Uz položaj na Kruščici, Krčevinama i Kuberu, agresor je najjači udar izveo na rejon Buhine kuće i prometnicu Vitez-Busovača. Prema zbornom području Vitez namjera je bila prepoloviti obranu Lašvanske doline. U jednom trenutku agresor je i fizički ovladao spomenutom prometnicom. Svi napadi na Kuber, Krčevine i Kruščicu su razbijeni, a u prijepodnevnim satima zaustavljen je i prodor agresora u rejonu Buhinih kuća. Postrojbe HVO su preuzele inicijativu i nastoje fizički ovladati cestom Vitez-Busovača. Tu se vode i još traju žestoke borbe prsa o prsa. Ne prestaje ni topničko djelovanje neprijatelja. Do 16 sati na Vitez je palo više od 100, a na pravcima napada preko 200 različitih projektila. 5 starijih osoba i jedno dijete su poginuli, a 35 civila je ranjeno. Među njima više djece. Nažalost, u Hrvatskoj Srednjoj Bosni nove žrtve, novi ranjenici. Ovdje je sa nama u studiju prvi vojnik Srednje Bosne, Hrvatske Srednje Bosne, pukovnik Tiho Blaškić. Gospodine Blaškiću, u najkraćem recite što znači s vojničkog stanovišta ovaj muslimanski proboj ceste Vitez-Busovača? Pa to je u svakom slučaju pokušaj muslimanskih snaga da presijeku cestovnu povezanost Busovače i Viteza i taj pokušaj kao i brojni do sada je osuvječen. Muslimanske snage u svojim namjerama su zaustavljene i dio naših pozicija, zapravo Buhinog sela, odnosno Buhinih kuća je već pod našom kontrolom i ja sam uvjeren u to da će naše postrojbe u protivudaru povratiti sve pozicije i da će sigurno muslimanske snage prisiliti na povratak na ranije pozicije na kojima su i bili. A to u svakom slučaju znači pokušaj ostvarivanje plana rasijecanje bojišnice Lašvanske doline na 3 dijela, znači iz parcelisanja na Busovačko, Viteško i Novotravničko, da bi se kasnije pristupilo drugoj fazi plana, a to je potpuno uništenje hrvatskog naroda i postrojbi Hrvatskog vijeća obrane na Lašvanskoj bojišnici. Gospodine pukovniče, danas ste imali razgovori sa generalom Rosom, zapovjednikom HVO-a. U najkraćem ono što naravno možete za javnost reći, što ste dogovorili? Pa na temelju izvješća koje sam podnio kompletnom sastavu glavnog stožera, sigurno je da će uslijediti jedne odluke koje će sigurno imati jedan kvalitativni pomak u izvođenju, organiziranom izvođenju obrane naših prostora i koje će isto tako doprinijeti jednoj kvalitativnoj pomoći u obrani tih prostora i inače u sustavnom djelovanju svih postrojbi Hrvatskog vijeća obrane na obrani Središnje Bosne. Ja očekujem da će dio tih planova već danas biti realiziran, a isto tako i u narednom periodu sigurno je da će nama biti od velike pomoći kao što je to bilo i do sada. Gospodine pukovniče, hvala i sretno. Hvala i vama.